Vuk i sedam kozlića Jednom davno u jednoj dalekoj zemlji živjela jedna koza sa svojih sedam malih kozlića. Baš kao svaka mama, koza je jako voljela svoju djecu. Kozlići su voljeli puno jesti jer su samo tako mogli narasti veliki i snažni, pa je mama koza morala svaki dan ići u šumu kako bi im nabrala svježeg lišća. Tako jednog jutra krenula po hranu, a na odlasku je kao i svaki put pomenula djecu da budu dobra i da se dobro čuvaju strašnog Vuka. Vuk je bio lukav i znao je kako nasamariti male kozliće, pa ih je mama upozorila da ne nasjedaju na njegove trikove i da mu ni slučajno ne otvaraju vrata. Posjetila ih je da će Vuka najbolje prepoznati po njegovim crnim šapama i jako hrapovom glasu. Djeca su rekla majci da ništa ne brine, Znaju se oni čuvati i neće otvoriti vrata nikome, osim njoj kad se vrati iz šume. Mamo je to umirilo, pa je spokojno mahnula svojim kozlićima i veselo krenula u šumu. Za to vrijeme, lukavi vuk se skrivao iza stabala i čekao da mama koza ode u šumu. Kad je otišla dovoljno daleko, vuk je izašao iz krovišta i krenuo prema kući u kojoj su se nalazili mali kozlići. Mislio je kako mu se zreća baš lijepo osmijehnula. Koza je otišla, a on će se napokon moći počastiti mladom jaretinom. Došao je do prozora kuće i vidio kozliće kako se lijepo igraju. Skakali su po sobi i zabavljali se, pa nisu ni primijetili da ih strašni vuk promatra. Vuk je bio strašno gladan i htio je pojesti mlade kozliće za ručak, pa je brže bolje odjurio do vrata i pokucao. Kozliće su potrčali prema vratima, ali nisu otvorili, nego su glasno upitali tko je tamo. Vuk je pokušao imitirati kozi glas, pa je Meketavo rekao da je on mama koza, vratila se iz šume i donijela im hranu. Ali kozlići nisu bili toliko naivni i odmah su čuli da je taj glas previše grub da bi bio njihove mame. Njihova mama imala je mekan i nježan glas, a ovaj je bio promukao i hrapav. Rekli su Vuku da ode odavde jer mu oni sigurno neće otvoriti. Vuk je bio poražen, ali nije imao namjeru odustati od kozlića za ručak. Zato je otišao do obližnjeg grma razmisliti što će dalje. Razmišljao je i razmišljao, pitajući se kako da omekša svoj glas, jer mu zbog njega kozlići nisu htjeli otvoriti vrata. A onda se sjetio da je čuo kako med pročišćuje glas. Odjurio je u selo i kupio cijelu staklenku meda pa je pojeo. Odjednom je njegov glas postao čisti mekan, umiljat kao glas njihove mame. Brže bolje je odjurio do vrata kozine kuće pa ponovo pokucao. Mali kozlići odmah su prestali s igrom, pa otišli k vratima i pitali tko je tamo. Vuk je spremno odgovorio da je na vratima njihova mama i da se napokon vratila iz šume s hranom za svoje kozliće. Kozlići su se razveselili jer su čuli njen glas. Baš kada su htjeli otvoriti vrata, jedan od njih prisjetio se majčinih riječi da Vuk ima crne šape. Zato su kozlići odvratili Vuku da će mu otvoriti ako im pokaže svoju šapu vuk je nevoljko pokazao svoju šapu koja je bila crna kao ugljen kozlići se prestraše pa kažu kako neće otvoriti vrata jer ta šapa nije šapa njihove mame mama koza ima bijelu šapu a ova šapa je crna kao vuča vuk se razbjesnio i ponovo pobjegao u grmlje nije namjeravao odustati od kozlića pa je morao smisliti kako će ih još jednom nasamariti a onda se dosjetio odjurio je u selo kod mlinara i kupio brašno kada se vratio pred kuću malih kozlića, posuo je brašno po šapama pa su one postale bijele kao snijeg. Ponovo je pokucao na vrata kuće i još uvijek umilnim glasom pitao da mu kozlići otvore vrata. Kozlići ovog puta nisu odmah povjerovali umilnom glasu pa su tražili Vuka da im pokaže šapu. Vuk podigne šapu i na prozoru se pokaže bijela šapa baš onako kako ima mama koza. Kozlići se razvesele misleći da je to njihova mama na vratima pa potrče da ih otvore ali čim su ih otključali upadne im vuku kuću jadni kozlići razbježali su se po kući trčeći ovamo onamo što dalje od vuka neki su pokušali pobjeći a neki se sakriti ali vuk je bio brži i spretniji pa ih je sve jedno po jedno ulovio i progutao vrlo brzo se najeo i odlučio što prije otići od tamo da ga koza ne bi pronašla u svojoj kući Vuku se toliko žurilo pobjeći da nije ni primijetio da se jedan kozlić uspio sakriti i tako izbići sudbinu svoje braće. Bio je to najmanji kozlić koji se zavukao u zidni sat pa Vuk nije ni primijetio da ga nema. I dok je Vuk trčao u šumu, što dalje od kozine kućice, tražići mjesto gdje bi mogao mirno leći pod stablo i odspavati nakon nobilnog obroka, mali kozlić je uplašeno čekao svoju majku u zidnom satu. Nakon nekog vremena, mama koza se vratila kući. Još iz polja vidjela otvorena vrata kuće, pa je sva u strahu potrčala svojim kozličima. Kada je došla u kuću, imala je što je vidjeti. Cijela kuća bila je porazbijena, stvari su bile razbacane naokolo, tanjuri su bili razbijeni, a namještaj je poderan. Ali nigdje nije bilo njenih kozlića. Jadna koza je počela plakati, sve prestrašena i tužna zbog svoje dječice. Odjednom je čula kuckanje iz jednog sata. Potrčala je vidjeti što se tamo događa. Kada je otvorila sat, vidjela je svog najmlađeg kozlića kako se skriva. Zagrlila je svoje dijete, presretna što je barem ono preživjela. Čim je mali kozlić došao k sebi, odmah je ispričao svojoj majci što se sve dogodilo. Mama koza je odlučila spasiti svoju djecu. Otišla je u šumu potražiti vuka i vrlo ga brzo pronašla kako spava pod jednim stablom. Na joj je pala ideja kako ih spasiti. Najmanje kozlića poslala je kući da uzme velike škare, a s njima i iglu i konac. Kad se vratio, mama je krenula u akciju. Vuk je spavao tako čvrsto da se nije probudio ni kada mu je koza rezala trbuh škarama. Iz njega su počeli skakati živi i zdravi kozlići, jedan po jedan pobjegli su iz trbuha usnulog vuka, koji ih je pohlepno progutao bez da ih je prožvakao. Onda je koza naredila djeci, da potraže veliko kamenje pa njime napune želudac vuka kad su bili gotovi koza ga je ponovo zakrpala koza i kozliće brzo su se sakrili u grmlje da vide što će se dogoditi kad se vuk probudi kad se vuk probudio osjetio je silnu želju zbog svog tog kamenja zbog velike trbušine koja mu se objesila preko hlača jedva se nekako uspio ustati i dogegati dobišnjeg potoka pomislio je kako mu je teško u trbuhu, kao da se kamenje najao, a ne finih kozlića. Jedva jedvice došao je do potoka i nagnuo se da se napije vode. Ali teško kamenje u njegovom trbuhu je prevagnulo i bacula ga u potok. Utopio se. Sretni kozlići istrčali su iz grma i počeli se veseliti sa svojom mamom. Uhvatili su se u kolo i počeli plesati, sretni što je vuka stigla pravda čiča mića, gotova je priča.